Zadatak je smiješni ljudska sudba. Ljudski život snoviđen je strašno. Čovjek izgnat za vrata čudestvah, on sam sobom čudo sačinjava. Čovjek bačen na burnu brežinu, tajnom rukom smjeloga slučaja, siromašan, bez nadziratelja. On se sjeća prve svoje slave. On snijeva presretnje blaženstvo. Ali njegovi snovi i sjećanja kriju mu se jako od pogleda. Bježe hitro u mračnim vrstama u ljetopis opširni vječnosti. Čovjek bačen pod oblačnu sferu, primal ovdje oba začatija. Jel mu ovdje dvostruka kolijevka? Jel mu zemlja tvorcem određena za nakazu kakvu tajinstvenu, al nagradu burnu i vremenu, al rasadnik duhovnog blaženstva? Ovo je najviša tajina i duhovne najstrašnije bure. Ovoga su u grobu ključevi. Snom je čovjek uspavan teškim, kom vidi strašno priviđenje. Jedva se opredijelit može da mu biće u njima ne spada. U vremenom i burnom žilištu čovjeku je sreća nepoznata. Prava sreća za kom vječno trči. On joj ne zna mjere ni granice. Što se više k vrhu slave penje, to je viši sreće neprijatelj. Naša zemlja, mati miliona, sina jednog ne mož vjenčat srećom. Naše žizni, proljeće je kratko, znojno ljeto za njime sljeduje, smutna jesen i ledena zima. Dan za danom vjenčaje se tokom, svaki našom ponaosob mukom. Nema dana koji mi želimo, nit blaženstva za kojim čeznemo. Ko će vjetar ludi zauzdati, kol pučini zabranit kipjeti,
kol granicu željena značiti. Zemlja priviđenje nije, duša ljudska jeste besamrtna. Mi smo iskra u smrtnu prašinu, mi smo luča tamo obuzeta. S točke svake pogledaj čovjeka, kako hoćeš sudi o čovjeku. Daj na čojku, čovjek je najviše. Evo slabe i malene iskre među sunca plamteće svjetove, što bogatstvom lučah besmrtnijih potapaju prostor i mirove. Da, iskra je svjetlost porodila. Na vrh gore tron se gordi visi i planina prevječnoga cara. Vječnost je ovdje kolijevka. Ovdje se je ona okrunila svetom rukom velikoga tvorca. Odavde je prva iskra sjekla i svjetlosti oblik pokazala. Ovdje su se mrske mračne sile u komade grdne razdrobile. Odavde se sa svjetlošću prva svemu biću nasmijala zora. O nevini sinovi prirode, o mudrosti prosta najsjajnija, od rođenja svijeta istinoga, vi presretni poklonici sunca, luč vam žertvu u nebo uvodi, luč vam tvorca osvjetljava dušu.